CRSM 3 odlučili smo riješiti veliki problem u AI-u, a to je pathfinding, kako bismo spriječili enemy da se zbijaju u prepreke po levelima. Za igru kao što je CRSM u kojoj imamo velik raspon širina, odnosno veličina enemija i destructible environmente, pathfinding je vrlo težak problem. Uspjeli smo doći do rješenja koje je efikasno i funkcionira za veliki broj enemija odjednom, a čak smo uspjeli postići da se enemy penju na prepreke ili ih svjesno uništavaju kako bi došli do playera. We'll be right back.